Danas u prilogu kojeg smo pripremili govorimo o posjetu vojvođanskih Hrvata Karaševskoj općini. 31. svibnja u Karaševu imali smo goste iz Subotice i Segedina. Gosti su bili ugošćeni u zajedništvu Hrvata iz Rumunjske. Zadržali su se cijeli dan u Karaševu, družili se s našim mladima i odigrali u popodnevnim satima nogometnu utakmicu s igračima Prolaza. Na kraju dana bio je im predstavljen kratak kulturno-umjetnički program iz repertoara Karaševske zone. Pogledajmo zajedno materijal što smo pripremili. Dobrodošli u Hrvatsku zajednicu, koja, kao što valjda i znate i čuli ste, broji ovdje 7 naselja, a imamo živalj i u drugoj županiji, to je Tamiška županija, tu odmah susjedna naša županija. Ova skupina koja je ostala tu kao snažna oaza Hrvatska, očuvala se, kao što ste i vidjeli, da ćete stupili u kontakt. Crkva nam se čuva kao i danas hrvatsko mjesto. Hrvati su osnivači tog mjesta Rekaša, ali danas Rekaš ima više Mađara, Njemaca, Rumunja pogotovo, eto, pa čak i Srba. I ostalo je negdje oko 300 Hrvata. Gospodine Runjin, vi ste tu kod nas u Karaševu, došli ste iz Subotice. Recite nam kako ste putovali, je li put bio težak? Ja moram reći da je relativno se dugo putovalo, ali s obzirom smo mi to dugo očekivali, većina nas nije nikada bila u Karaševu. Mislim da smo sad nestrpljenjem očekivali kad se pojaviti Karaševu. Koji su vaši dojmovi? Kako doživljavate Rumunjsku sad kad ste tu? Pa ja moram reći da sam ja od malena sanjao jednom da li će biti, evo vidite, nikad ne kaže ne, odnosno svi se snovi mogu ispuniti. Slušao sam djetinjstvo u Karaševu i znao sam da je položaj poprilično nezavidan Hrvata, bilo i čitav život u Rumunskom, a mislim da je jedna slušati i čitati, a drugo je vidjeti. Ja mislim da sam osobno više nego impresioniran da ova zajednica ostala i opstala, da je homogena, da je sačuvala jezik, da je sačuvala običaje i što je najvažnije da je sačuvala i broj. U takvom kontekstu može da služi primjer i mnogima, odnosno da iako je zajednica relativno oko 7000, može služiti primjer na koji način ostati i opstati u jednoj državi, a ipak sačuvati svoj identitet, odnosno svoju kulturu i običaje na, ja bih rekao, diku hrvatskog naroda, ali i na diku naroda sa kojima su participirali, odnosno živi jedan suživot. Gospodine Runjin, nismo spomenuli, vi ste rekli, kad ste govorili tu, da ste predstavnik u pokrajinskom parlamentu Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini. Tu smo u zgradi zajedništva Hrvata. Recite nam nešto, kako ste vi kao manjina organizirani u Vojvodini i kako branite svoja prava? Ja moram reći da smo mi dosta dugo imali velikih problema. Naime, raspadom Jugoslavije Hrvati su postali nešto ni nacionalna manjina, ni narod. Tek smo 2002. godine postali nacionalna manjina i užurbano radili na ostvarivanju svojih prava. Ta su prava prije svega tiču kulturne autonomije. Moram reći da je u tom polju država utjecala da se osnivaju nacionalni savjeti nacionalne manjine. Hrvati su jedni od prvih osnovali Hrvatski nacionalni vijeće ili savjet koji broji 35 članova, koji su birani na elektronski sustav i ja bih rekao da je to polučilo da Hrvati pokušaju artikulirati svoje interese. Naravno, pojavile se određene nedeće probleme prije svega u našoj zajednici, ali moram reći da je to jedini način kako se mogu ostvarivati prava. Što se tiče zastupljenosti, mi smo htjeli da bude zastupljeno zagarantirano Ustavom, odnosno nekim zakonima, za sada to nije, ali eto, uspjeli smo se predstaviti, odnosno biti predstavljeni u parlamentu Republike Srbije. Imamo jednog zastupnika, gospodina Petra Kuntića, koji je predsjednik DSHV-a. Kao što smo rekli, naši gosti odigrali su prijateljsku utakmicu s igračima Prolaza. Prije utakmice razgovarali smo s legendarnim nogometašem Ivanom Budimčevićem, koji trenutno živi u Subotici i trenira nogometnu momčad Demokratskog saveza Hrvata iz Vojvodine. Mi smo mu uzeli kratak intervju kojeg puštamo u ovoj emisiji. Recite mi, danas igrate s našom momčad iz Prolaza. Jeste još ikada igrali s njima do sada? Mogu kazati da smo mi već stari sportski prijatelji. Mi smo se prvi put susreli prošle godine, otprilike prije godinu dana, kad smo se spremali za Europsko prvenstvo nacionalnih manjina koje je bilo održano u Švicarskoj, prije Europskog prvenstva u organizacije Evropske fudbalske unije. Taj se susret odigrao u
jednom selu pored Subotice. Recite mi još malo nešto o vašoj momčadi koja predstavlja vas, vojvođanske Hrvate, kad god idete na neka natjecanja. Dakle, ovo je više rekreativna ekipa nego zvanična reprezentacija vojvođanskih Hrvata, kažem, igra danas redovno kolo u Vojvodini i zato nisu mogli doći. Naš dijapazon igrača je dosta širok, od skoro 20 do malo preko 50 godina, tako da što se tiče godina tu baš nismo uravnoteženi, ali što se tiče jednog sportskog duha tu smo svi mladi i svi smo optimisti, volimo fudbal i željni dokazivanja.